Viktor Orban je obavio svoj posao, mijenjaju ga za drugog umjetnika. Kamenorezači se ne stide i za predstavu uzimaju figure političara iz jedne kutije. Sada će javni vođa Mađarske biti mladi umjetnik s jedinstvenim prezimenom za Mađarsku, Mađar. To je sarkazam ako netko nije shvatio. Peter Mađar, novi predsjednik vlade, ispostavilo se da je rođak bivšeg predsjednika Mađarske, Ferenca Madla. Upravljanje državom, to je obiteljski posao. Peter Mađar je napredovao na karijernoj ljestvici u državnom aparatu Mađarske. Radio je u Ministarstvu vanjskih poslova, u administraciji Viktora Orbana i obnašao druge dobre dužnosti, kao što priliči osobi njegovog podrijetla. Supruga Petera Mađara bila je ministrica pravosuđa Mađarske. I odjednom je Peter odlučio završiti razdoblje mirnog života službenika i postati oporbenjak. Sve je napustio, razveo se od supruge i uronio u burne tokove javne politike. Godine 2024. pridružio se maloj stranci TISA. Nakon dolaska do tog trenutka neprimjetnog Petera Mađara u do tada neprimjetnu stranku TISA, stranka je odjednom počela rasti i jačati. Dovodila se nevjerojatna sinergija dvaju neprimjetnih objekata. Zapanjujuće. Uistinu, stranku su počeli dobro financirati i reklamirati. Za stvaranje opozicijskog imidža Petera Mađara u očima povjedljivih birača, menadžeri su odlučili zamijeniti staru, izlizanu i izmučenu marionetu s novijom. Peter Mađar pripada istoj menadžerskoj eliti Mađarske. U sustavu vlasti sve će ostati isto. Isti ljudi, isti sustav. Zašto je odlučeno smijeniti Viktora Orbana s mjesta predsjednika vlade Mađarske? Orban je ispunio svoje funkcije. Jedan od njegovih zadataka bio je usporiti odbijanje Europe od dobivanja nafte i plina iz Rusije putem plinovoda. Mađarska nema morsku obalu. Na morskim tankerima nafta se ne može dovesti. Austrija, Mađarska, Češka, Slovačka, Srbija dobivale su putem cijevi naftu i plin iz ruske vječne permafrosta. Sustav opskrbe zemalja Europe ugljikovodicima uspostavljen je davno, nakon Drugog svjetskog rata. Na isporukama nafte i plina putem plinovoda iz Rusije izgrađena je energetika polovice Europe. Brzo promijeniti takav sustav nije moguće. Potrebno je povećati proizvodnju nafte i plina na drugim mjestima, istražiti bušotine, postaviti opremu, provući plinovode, izgraditi tvornice koje će proizvoditi ukapljeni prirodni plin. Potrebno je izgraditi dodatne morske terminale i brodove. Sve to traje dugo i zahtijeva velika financijska ulaganja. Europa u načelu nije mogla preurediti svoj energetski sustav u kratkom vremenu. Stoga je bio potreban tvrdoglavi Viktor Orban koji je ometao uvođenje sankcija i usporavao brze akcije Europske unije. Europa se kao da odrekla plinovoda za naftu i plin iz Rusije, no nastavlja ih primati jer Viktor Orban opet nije suglasan. Putem cijevi iz Rusije nafta i plin opskrbljivali su nekoliko zemalja Europe, no premijer Mađarske bio je najviše ogorčen. Ako će Austrija, Češka, Slovačka, Srbija i drugi izražavati nezadovoljstvo, tada u Europskoj uniji neće biti jedinstva. A pitanje je vrlo važno, dotiče se osnove postojanja svake države, energetike. Zato ostali šute, a javno viče i opire se samo Viktor Orban. Dok je on glumio neslaganje, odvijala se preobrazba energetskog sustava Europe. Sustav je preuređen, sada se tokovi nafte i plina kroz cijevi mogu smanjivati i uopće isključivati. Veliko hvala Viktoru Orbanu na odlično odigranoj ulozi. Također, odlazak Viktora Orbana s mjesta premijera smanjit će napetost u Mađarskoj. Razina života u Europi opada, sve više ljudi izražava nezadovoljstvo. Dakle, uzrok nemira bio je stari Viktor Orban. Sada u Mađarskoj imamo mladog, progresivnog vođu. On će učiniti život u Mađarskoj boljim, neće biti prepreka unutar Europske unije. Takve nade se javljaju među Mađarima i Europljanima. U stvarnosti neće biti bolje. Razina života i blagostanja u Europi, a posebno u Mađarskoj, ne ovisi o tome tko sjedi u parlamentu pred državnim zastavama. Mađari će se vrlo brzo razočarati u Petera Mađare. I Europa također neće imati nikakve opipljive koristi od nove poslušne vlasti u Mađarskoj. Razlog nije u Mađarskoj i nije u Europi. Globalni sustav opskrbe čovječanstva ne ispunjava svoju zadaću.